Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Konstituirajuću sjednicu prijepodne održalo je Gospodarsko socijalno vijeće. Birali su se novi predsjednik i dopredsjednici, a jednoglasno je odlučeno kako će GSV u idućih godinu dana voditi Ante Malovan, koji će naslijediti Dragana Jelića. Za potpredsjednike na isto mandatno razdoblje izabrani su Stjepan Bošnjaković i Ivica Kožul. Uz prijedloge izmjena i dopuna usvojen je poslovnik o radu kao i prijedlog programa rada za 2014. godinu. Članovi su se ponovno osvrnuli na, kako kažu, alarmantno stanje u Đuro Đaković grupi. Znači, trebalo bi biti nekakva koordinacija sindikata i njihovi stavovi da bi to moglo doći na tijelo kao Gospodarsko socijalno vijeće, a isto tako neke stvari morali bi sindikati odraditi. Ja mislim da imate i upravnu zgradu tamo, pa znalo se pred tom upravnom zgradom nekad skupiti i po 10.000 ljudi izraz svoje nezadovoljstvo sve mogućim stanjem. Tako da mislim da bi te predradnje trebalo napraviti da bi ono, da bi pisma koja ćemo mi slati na radne institucije imale stvarno jednu težinu. U Slavonskom Brodu boravila je mađarska delegacija iz organizacije Marijanskog puta s inicijativom umrežavanja Marijanskih svetišta Europe. Cilj je u velikom međunarodnom projektu povezati veći broj svetišta u svojevrsni hodočasnički put. Kako je Slavonski Brod na sjecištu dvaju hodočasničkih pravaca iz Rumunjske prema Austriji te sa sjevera prema Međugorju, nameće se kao jedan od zaustavnih punktova za mnogobrojne inozemne turiste. Prilika je to da se dodatno ojača vjerski turist. To je zaista hvale vrijedna inicijativa i dakako, budući da je u sustavu financiranja Europske unije, ukoliko Slavonski Brod bude jedan od zaustavnih punktova, naravno da ćemo svim mogućim načinima pomoći i sudjelovati. Jedan od tih načina je također da u tom projektu budemo i partner. Ansambl narodnih plesova i pjesama Hrvatske Lado u Crkvi Presvetog Trojstva održao je korizmeni koncert pod nazivom Pasijom kroz hrvatske krajeve. Riječ je o svojevrsnoj retrospektivi najuspješnijih korizmenih dijela i napjeva raznih hrvatskih krajeva u glazbenim obradama autora koji su surađivali s Ladom u dosadašnjim korizmenim programima. Djelomično je posvećen i 65. obljetnici osnutka ansambla, a vrhunsku izvedbu brodska publika nagradila je velikim pljeskom. Članovi Lada ponovno su pohvalili organizaciju kazališno-koncertne dvorane Ivana Brlić-Mažuranić i Franjevačkog samostana i naglasili odličnu akustičnost Crkve Presvetog Trojstva koja doprinosi cjelokupnom glazbenom užitku. Fenomenalna, vi imate tu odlične uvjete, akustika je sjajna, nama je stvarno zadovoljstvo pjevati u vašoj crkvi jer se stvarno dobro osjećamo, a publika je kao uvijek odlična i lijepo nas prihvati i mi smo uvijek sretni nakon koncerta. Ono što ja vidim, to je veoma pozitivno, veoma lijepo, mi se trudimo da eto, naš svaki korizmeni koncert ne bude samo koncert u glazbenom smislu, nego da eto, svaki čovjek malo stane, malo razmisli, da ga taknemo u srce. A manifestaciju u svijetu bajki Ivane Brlić-Mažuranić ovoga puta obogatila je po mnogo čemu posebna izložba. To je kolekcija umjetničkih slika pod nazivom Ivana žena za sva vremena, autora Radovana Rajka Svilara. Riječ je o akademskom slikaru rođenom u Slavonskom Brodu koji već više od 20 godina živi i radi u Rovinju. Ovoga puta tema inspiracija njegovim slikama bila je Ivana Brlić-Mažuranić. Ipak nije riječ o ilustracijama njezinih dijela. Rajko je stvorio posebnu priču utemeljenu na Ivaninom životopisu, na detaljima iz njezina života, na njezinim emocijama i osjećajima. Rezultat je vizualno i umjetnički posebna izložba. Sam autor navodi, ovo je moj dug prema Ivani. Nisam bio siguran da ću uspjeti, da ću dovesti to do kraja, tu priču. Ne znam, pa sam čak htio i odustati. I onda sam rekao, nema odustajanja, moramo to napraviti tako. Ali sam htio reći da zapravo je to jedan moj dug prema Ivani, jer mi moramo biti ponosni što smo imali takve ljude u našoj sredini. I ne smijemo zaboraviti. U sklopu obilježavanja Svjetskog dana Roma u sportskoj dvorani Brod održana je prijateljska malonogometna utakmica između hrvatske reprezentacije Roma i reprezentacije svećenika Bosne i Hercegovine.
U Svjetski dan Roma s tom je utakmicom službeno označen početak rada škole nogometa Mala Barcelona, koja je protiv graničarki iz Zagrađa odigrala revijalni susret u kojem su bolje s 3-0 bile gošće iz susjedne Požeško-slavonske županije. U prijateljskom susretu Franjevci iz Bosne i Hercegovine pokazali su se kao kvalitetnija ekipa koja je sa 7-3 došla do pobjede nad hrvatskom reprezentacijom Roma. Igramo sa Svećenicima, to su naši veliki uvaženi partneri i prijatelji. Znači, mi 10 godina smo aktivni kroz razne edukativne i promotivne manifestacije sporta. Spajamo mostove tolerancije i kulture sporta. Znači, ovdje postoji i nogometna akademija Roma Mala Barcelona. Znači, oni su dio našeg društva i dio naše zajednice. Na njima ostaje ova budućnost, jer bez njih mi ne možemo ka Europi i ka našoj budućnosti. Ova djeca su ponos Hrvatske države. Do kraja dana bit će pretežno sunčano i toplo vrijeme. Vjetar slab do umjeren jugozapadni. Najviša dnevna temperatura od 20 do 25 Celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve u ovom pregledu vijesti. Hvala što ste bili s nama. Lijep pozdrav!